članica Međunarodnog olimpijskog odbora koji svesrdno podržava ovakve projekte s javnim institucijama i s raznim školskim, edukativnim, kulturnim i drugim centrima koji omogućuju socijalnu integraciju i poslovnu orijentaciju sportaša koji su završili profesionalnu karijeru. Znamo da kod sportaša u pravilu karijere traju relativno kratko, pogotovo ukoliko dođe do neke ozljede ili drugih činjenica zbog čega ne mogu nastaviti aktivno bavljenje sportom na natjecateljskoj razini. Pametna odluka svakoga društva integrirati sve svoje članove, pogotovo one koji su stekli takve vrhunske kvalitete i osobne i timske kao što ih stječu sportaši. Uključiti njih u ekonomski život znači vrlo pozitivne posljedice ne samo za njihov osobni rad, za njihove obitelji, nego za cijele zajednice, državu i općenito za razvoj na svjetskoj razini. Hvala.